Ćao svi, moje ime je Martina, imam 27 godina i polaznica sam prve generacije Wow žena akademije. Prijavila sam se sa ciljem da pronađem ponovno onu staru sebe koju sam izgubila možda negdje putem, da se osnažim, da vratim svoje samopouzdanje i da se opustim, oslobodim i prije svega pronađem svoj unutarnji mir koji mi je bio prijeko potreban. Ono što sam dobila za vrijeme akademije i nakon akademije stvarno je neprocjenjivo. I to su takve pozitivne promjene koje ne da samo ja primijetim, već primijete svi oko mene, zato što me svi ispituju šta ti se dogodilo, pa ti blistaš, sijaš, vesela si, sretna si, jesi se možda zaljubila? Da, jesam. Zaljubila sam se ponovno u sebe i ovog puta iskreno i čisto onako kako sam od uvijek trebala. Dobila sam više samopouzdanja, oslobodila sam se, postala sam opuštenija i našla sam taj svoj mir i tu svoju autentičnost koju sam stvarno tražila. Tako da sam stvarno od srca zahvalna prije svega Petri što je osmislila ovako sjajan koncept za žene, doslovce za svaku godinu, od svake godine i što je stvarno divan mentor, divan učitelj, uvijek je tu na raspolaganju za sva pitanja i vodi nas uvijek korak po korak u svemu, tako da stvarno se vidi to njezino iskustvo i ta njezina ljubav prema ovom projektu. I prije svega zahvalna sam sebi jer sam rekla da i što sam se odmah uključila na ovo bez ikakvog razmišljanja jer sam znala da mi je to baš potrebno. Tako da ako i vi osjećate da vam je potrebna nekakva promjena i da trebate nešto raditi na sebi, ovo je definitivno idealna stvar, idealan poklon koji svaka žena može pokloniti sebi i osjećati se bolje u svom tijelu i u svom umu i duhu. Tako da, eto, od srca hvala i to je to.